ovoj igri, djeco, prikazano je obiteljsko stablo. Imamo sličice na tom obiteljskom stablu, a sa strane imamo neke riječi. E sad, te riječi trebamo povezati sa ovim kružićem koji se nalazi na ovoj sličici obiteljskog stabla. Pa ja ću riješiti prvi primjer, a dalje će Martina. Ovdje mi piše riječ djed i to onaj koji je mamin tata. Pa ovdje mi je mama, a mamin tata je tu. Idem ja ovog djeda u ovaj kružić. O, moram malo. Možda na sličicu? Ne, ne, nego me ovaj kružić mora doći točno ovdje. Aha, bravo, ide. Dobro je. Tu meni je prva, u prvoj kućici tata, a tata bi bio ovdje. Opa. Točno, super Martina. Imam baku, opet maminu mamu. Idem je ja spojiti sa ovim kružićem. Evo bakica, neka lijepa, zgodna. Djed, tatin, tata. Ja bih ga nazvala moj dida. Aha. Evo ga, tu je. U nekim krajevima kažemo dida. I ja. E, tu nam je ova djevojčica, pa ćemo je spojiti. Potomak. Ko je sad od njih potomak? Je li ona potomak ili su oni potomci? Tko je potomak? Ona je potomak. Djevojčica je potomak. Bravo, Martina. Mama, gdje nam je mama? A naše mame su uvijek tu negdje za nas. Bravo za mame, jel' tako? A bravo i za bake. A, bake se uvijek brinu da ne ostanemo gladni, jel' tako? Uvijek dušo jesi jela. To, ali to. I mame su takve. Evo ga, Martina, jesmo li mi to sve? Nismo. E, ostalo nam je još nešto. Preci. Dakle, preci su nam dolje. Još možda samo da vas podsjetim, sad ću malo i hrvatski povezati sa ovim. Ova riječ preci, kad izgovaramo ovo, da se skoro ne čuje. Znate, pravilno je napisati i predci, ali i preci. Jedno i drugo je ispravno i ako provjerite u pravopisu, vidjet ćete da možete pisati i jednu i drugu riječ.